Folk diva Ceca Ražnatović jako rijetko govori o svom privatnom životu, naročito kada je u pitanju njen ljubavni život. No ono što ovoga puta nije htjela sakriti je njezin novi dečko. Ceca se zaljubila i to ne krije, a u pitanju je od nje 8 godina mlađi gospodin Bogdan Srejović. Podsjetimo, Bogdan je bivši izabranik Zorane Tasovac, inače aktualne djevojke pjevača Saše Kovačevića s kojom ima i kćerkicu Iskru. Novopečeni par viđen je u jednom popularnom beogradskom restoranu gdje su se držeći za ruke razmjenjivali nježnosti.